Među 46 zarobljenika logora HVO-a u Bugojanskom hotelu Akvarijum jula 1993. godine bio je i Vahid. Osim što je preživio torture na pragu spaljene kuće, dočekao ga je prizor kojeg pamti cijeli život. Zatekao sam spaljenu kuću, oca ispred kuće, djelimično izgorenog, sa prosirom ranom u prijedilu slepoćnici. No više od vlastitih trauma boli, kaže, činjenica što za ove i druge zločine u Bugojnu nije bilo adekvatnih kazni po komandnoj odgovornosti. Pred sudom Bosne i Hercegovine odgovarao je jedino Slavko Šakić, koji je 2008. nakon priznanja krivice osuđen na 8,5 godina zatvora. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije ništa učinilo da rasvijetli zločin. I to je najveći problem. Mi ganjamo, mi imamo naše svjedoke. Sjećanja na one koji su poginuli, na žrtve zločina, ne može nas omesti u tome da živimo zajedno na zajedničkom prostoru u Bosni i Hercegovini. Istinski suživot je, kažu, moguć samo onda kada se prihvate činjenice, a žrtva prestane poistovjećivati sa zločincem, te svi odgovorni budu procesuirani.